Dobro vam večer. S prednje strane anticikloni nad obalama Velike Britanije nama pritiče u sjevernoj visinskoj struji hladan, a kao i danas od ciklone sa Crnog mora i vlažan zrak, zbog čega su vremenske prilike u Bosni i Hercegovini nestabilne. Ujutro i prije podne umjereno u krajini i na jugu Hercegovine, a pretežno oblačno vrijeme u većem dijelu Bosne i sjeverne Hercegovine. U centralnim područjima Bosne slabije padavine su u obliku snijega i susnježice, a slabe kiše prema podnevu može biti i na sjeveroistoku i sjeveru Bosne. Jutarnja temperatura zraka od minus 4 do 1, na jugu i sjeveru naše zemlje od 1 do 4 stepena Celzijusa. Poslije podne pretežno oblačno vrijeme, praćeno povremenim slabijim padavinama u Bosni, uglavnom kišom u nižim područjima, a u višim područjima sa susnježicom i snijegom. Na jugu Hercegovine umjereno oblačno i nešto sunčanije vrijeme, dok na njenom sjeveru ostaje uglavnom pretežno oblačno. Vjetar umjerene jačine sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka slična je kao i danas. Uz najviših 2 do 8 u većem dijelu Bosne, ali i na jugu i sjeveru Bosne, te temperature su veće i uglavnom u rasponu od 8 do 13 stepeni Celzijusa. Srdečan pozdrav!